Savle, Savle, zašto me progoniš? Tim se riječima Isus obratio svetom Pavlu, koji nakon toga događaja od progonitelja kršćana postaje gorljivi Kristov apostol. Od dakle, Jeruzalema, Efeza, Korinta do Rima, nema gdje Pavao nije prokrstario i pronio riječ evanđelja. Njegove poslanice, djela apostolska, to je nešto tako velikoga gdje, na primjer, sveti Luka čak 3 puta u djelima apostolskim govori o njegovom obraćenju. A i on sam kaže u svojim poslanicama da sve ono što je do sada on bio, da to smatra kao otpadom. Ali od krštenja, od svoga obraćenja, da je to njegov dobitak. Ili gdje je tamo u poslanici Galačanima govori da je se uskrsnuli Isus Krist, dakle čega je svjetlo obasjalo. Najprije se objavio Kefi Petru, pa 12 torici, pa onda 500 svjedoka. Kaže, na kraju meni kao nedonoštetu objavio se i tada je započela njegova misija i koja je trajala sve do onoga časa trenutka kad je zajedno sa svetim Petrom u Rimu podnio mučeničku smrt. Crkva Kristova proslavila je blagdan obraćenja svetog Pavla, a svečano je bilo i u splitskoj župi svetoga Pavla. Nakon duhovne priprave koja je trajala 9 dana, na sam blagdan svetu misu predstavio je nadbiskupu Miru Marin Barišić. Što je njega obratilo? Pavla nije obratila ideja, razmišljanje, studij neki, neka priprava, nezadovoljstvo. On je bio strašno sretan i ponosan u ovoj službi progona. Ne ideja, nego osoba, susret s Isusom Kristom, raspetim i uskrslim. Evo to iskustvo koje je Pavao doživio, to je iz temelja pročistilo njegov život, dalo mu ponovo da može vidjeti, dalo mu je ne samo novu jednu energiju za aktivnost, nego mu je dalo jednu zrelost osjećaja, dalo mi je mogućnost dubljeg razmišljanja. Nadbiskup Barišić u svojoj se homiliji osvrnuo na život svetog Pavla nakon susreta sa živim Bogom. Pavao nastavlja kao novi čovjek na svome putu, sada se zbog Krista susreće s različitim nevoljama. Zaljubio se i svoj život je ucijepio ovu snagu božansku i kaže da je 5 puta bio bičevan, primio 40 manje jedan udarac. 40 je bilo najgore, skoro ubiti čovjeka. Ali evo 39, nemoj ga ubiti, ali ga dobro izmlati. 5 puta da je to od Židova primio. 3 puta da je bio bičevan. 3 puta da je bio, ne znam ja, na brodolom doživio. Dan i noć doživio je na moru. Nevolje od sunarodnjaka, nevolje na rijekama, nevolje u gradovima, od razbojnika. Nevjerojatno koliko sve nabraja, što je on sve proživio za svjedočenje radosne vijesti. Obraćanje svetog Pavla svakako je poruka i svima nama. Nema toga što Kristova milost ne može okrenuti na dobro. Na sveto smo pozvani svi i unatoč našim grijesima, Bog nas radosno čeka da se vratimo u njegov zagrljaj.